U subotu na području općine Gundinci veliki otvoreni požar raslinja, uz vatrogasne postrojbe na mjestu događaja i policijski službenici. Na mjesto događaja su upućeni pripadnici dobrovoljnih vatrogasnih društava Gundinci i dobrovoljnog vatrogasnog društva Ivankovo, koji su izvršili gašenje požara već oko 22 sata. Te je za napomenuti da je u ovom požaru opožarena površina od oko 40 hektara. Do požara je došlo uporabom otvorenog plamena, a policijski službenici nastavljaju rad na utvrđivanju svih činjenica. Posla su policajci i to krim odjela imali i s opojnim sredstvima. Uhićena su dva počinitelja. Istih su pronašli digitalne vage, mobitel te nekoliko paketića sa sadržajem droge marihuane ukupne težine od oko 420 grama. Policijski službenici podnose kaznene prijave općinskom državnom odvjetništvu zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. Kada je u pitanju promet, zabilježeno je čak 569 prometnih prekršaja. Uspješnom se pokazala i prošlotjedna akcija 24-satnog nadzora prometa. Tako je utvrđeno od 569 ukupnih prometnih prekršaja, 391 prekršaj nepropisne brzine kretanja vozilima, 38 prekršaja nekorištenja zaštitnih sigurnosnih pojasa, 20 prekršaja korištenja mobitela na nepropisan način tijekom vožnje te 19 prekršaja upravljanja vozilima pod utjecajem alkohola. Dogodilo se i 18 prometnih nesreća, od kojih 6 s ozlijeđenim osobama. Jedna od njih zadobila je i teške tjelesne ozljede. Osoba koja je zadobila teške tjelesne ozljede, radi se o vozačici bicikla koja je prilikom izlaska s pristupne ceste groblja u Trnavi izašla na lokalnu cestu te je prilikom kretanja biciklom prešla na prometnu traku namijenjenu za promet vozila iz suprotnog smjera, a potom i na travnatu površinu, nakon čega je s biciklom pala na tlo. I u ovoj prometnoj nesreći je zadobila teške tjelesne ozljede. Biciklistica je i odbila alkotest, na što su policijski službenici sumnjali da je bio krivac nesreće. Izuzeti su uzorci krvi, a nakon vještačenja slijedi kaznena prijava. Kada su u pitanju rekorderi, onaj brzinski na autocesti A3 iznosio je 198 km na sat, u naselju 104, a rekorder po alkoholu bio je 40-godišnjak iz Okučana s 2,24 promila.